Pozdrav, ja sam Neo inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam BMW 640D Coupe iz 2011. godine. Vozilo je prešlo 201.000 km, karoserija je u dobrom stanju, vidljivi su tragovi korištenja na prednjem i stražnjem braniku i pohvala točkica na vratima. Vozilo dolazi na aluminijskim felgama, ima LED adaptivno prednje svjetlo, LED stražnje svjetla, prednji stražni senzor i stražnju kameru. Također vozilo ima panoramski krov koji ću vam pokazati pri ulasku u vozilo. Uređaj za mjerenje debljine laka, provjereno je cijelo vozilo. Tu. Ovdje. Unutrašnjost vozila, kožna unutrašnjost očuvana, vidljivo tragovi korištenja na vozačevom sjedalu. Oba sjedala su električni podesiva s memorijom, Mengen-Olsen ozvučenje, multifunkcionalni kožni volan, tempomat, navigacija, automatska dvoznačna klima, naravno, grijanje prednjih sjedala. Vozilo radi mirno. U vožnji se ponaša dobro, cestu fino drži, F1 šaltanje na volanu, na instrument ploče nema znakova upozorenja, također je vozilo spojeno na dijagnostički uređaj. Evo panoramski krov i stražnja klupa. Ovo vozilo možete pronaći na Neostar platformi, zatražiti za njega probnu vožnju. Doći ga pogledati uživo, na probnoj vožnji je prisutan Neo inspektor koji s vama prođe vozilo kao što sam ga prošao danas na pregledu. Neo starijanstvo za ovo vozilo je 6 mjeseci. Lijepi pozdrav.